Igor Bodiš na ideju je došao slučajno. Prvi korak, priznaje, bio je očev. Boravak na jednoj plaži na Jadranu i degradirajuća situacija za jednog od kupača u kolicima pokrenula je čitavu priču. Kada je htjela ući u more, morali su 2-3 čovjeka doći sa nekakvom ceradom da bi ga unijeli u more, što je poprilično ono mog oca, ono, kako bi rekao, pogodilo. Da je on odmah uzeo papir i olovku i počeo skicirati nekakve rješenja. Igor se prihvatio posla. Skica, ideja, rješenje, čak i izrada prvog prototipa, sve u vlastitoj proizvodnji. Nastalo je tako prvo automatizirano pomagalo za osobe s invaliditetom, i to revolucionarno u smislu da osoba u kolicima ne treba nikakvu pomoć kako bi ušla ili izašla iz vode. To dizalo je ono, drugačije od drugih zato što je u potpunosti automatizirano. Znači, osoba s invaliditetom samo pritiskom na tipku gore ili dolje, ovisno o željenom smjeru kretanja, se ono, samostalno spusti ili podigne iz vode. Dizala za osobe s invaliditetom na tržištu ima dosta. Ovo je za sada jedinstveno dostignuće jer ima samo jedan elektromotor i pruža potpunu samostalnost korisniku. Pa samo ono, dođe sa svojim kolicima do sjedala, premjesti se u sjedalo, pritisne tipku i spusti se u vodu. I to je sve. Zvuči jednostavno, ali upravo zbog te do sada nepostignute jednostavnosti upotrebe je jedinstveno. Koncept se širio i razvijao. Do sada 7 hrvatskih gradova ugradilo je akvalifter na svoje gradske plaže. Split, to je na Žnjanu, to je Novalja, Podgora, Bol, Vodice, Krk, Murter. Reakcije samih korisnika najbolji su dio ovoga izuma. Bila je onih situacija da ljudi uopće nemaju pojma da tako nešto i ima i može biti. U Novalji recimo je čovjek rekao da od sada uopće više neće razmišljati gdje će ići na ljetovanje, sad zna gdje ide jer ima rješenje za svoj problem. Akvalifter Igoru je do sada donio čak 6 različitih zlatnih, srebrnih i brončanih medalja na sajmovima inovatora u Hrvatskoj, Njemačkoj i Belgiji. Na prošlotjednom međunarodnom akceleratorskom kampu u Osijeku još jedno priznanje. Na 7 je odabrano kao projekti koji će ići u taj nekakav ovaj akceleratorski taj neki program. S tim da mi smo malo dalje otišli od svih ostalih, ostale su na idejama, a mi imamo već sve to skupa odrađeno. No u ovoj fazi razvijanja projekta novi problemi. Kako promovirati dobru ideju i pretvoriti je u profitabilni biznis, posao tek slijedi. I sad na kraju smo dobili C certifikat za taj proizvod, što nam u principu omogućava izlazak na globalno tržište. Samo što je problem, znači taj financijski, da uopće uspijemo marketinški obraditi to globalno tržište, naći partnere vani. Svoju inozemnu putovnicu ovaj projekt još čeka, no jednom kada je dobije, mogao bi to biti uspješan i isplativ izvorno hrvatski projekt primjenjiv u cijelom svijetu.